Na Pulskom FET-u dr. Mijo Mirković nedavno je održana javna tribina o EU projektu sanacije odlagališta Kaštijun s ciljem upoznavanja javnosti o istom, koji je zatvoren za odlaganje otpada krajem 2018. godine. Spomenuta sanacija provodi se kroz operativni program Konkurentnosti i kohezija 2014-2020. te je sufinancirana bespovratnim sredstvima iz Kohezijskog fonda Europske unije. Ukupna vrijednost projekta je 28.745.000 kuna, a što je sanacijom sve predviđeno pojasnio u svom izlaganju voditelj projekta Igor Banović. Projekat će obuhvatiti prekrivku tijela deponije, obodne kanale i sakupljanje oborinske odvodnje. Imamo znači sustav odplinjavanja stare deponije sa zdencima, znači trebamo probušiti zdence, iscrpiti sav plin i moramo ga praktički spaljivati. Kako se moglo čuti, početak odlaganja otpada na starom odlagalištu Kaštijun, koji se prostire na površini od 5 hektara, počelo je 1967. godine i trajalo do njegovog zatvaranja 2018. U tih pola stoljeća na njega je deponirano 1.200.000 tona otpada. Ono je danas izraslo u brdo visoko oko 75 metara, koje bi predviđenom sanacijom trebalo biti ozelenjeno. Njegova djelomična sanacija obavljena je 2008. a kako bi trebala izgledati ova nova, iznio je predstavnik izrađivača projektne dokumentacije. Sama sanacija odlagališta, odnosno radovi koji su obuhvaćeni, sastoje se od popravka dijela ograde oko zahvata, bušenje plinskih zdenaca kroz tijelo odlagališta s izgradnjom sustava aktivnog odplinjavanja, ublažavanje pokosa na poprešni nagib 1:2,7, izrada završnog pokrovnog sloja, izradu obodnih kanala za zakupljanje oporinskih voda s pripadajućim objektima, uređenje lagune i izgradnje upojnih građevina za oborinsku odvodnju, ozelenjavanje, to je krajobrazno uređenje zatvorenog područja odlagališta, izgradnju hidranske mreže, prometno manipulativnih površina po tijelu odlagališta i nakon što se odlagalište zatvori potrebno je provoditi monitoring odlagališta. Predstavnicu tvrtke EcoAdria zanimalo je na temelju kojih parametara će se provoditi monitoring, napomenuši da bez utvrđivanja nultog stanja na odlagalištu sanacija neće biti svrsishodna. Na tribini su sudjelovali mještani i predstavnici općine Medulin, koje je zanimalo hoće li odplinjavanje s pripadajućom bakljom dovesti do novog zagađenja zraka. Praktički s ovim ovdje mi nećemo imati smrad, imat ćemo znači odplinjavanje koje praktički kad se sagorijeva ne bi smjelo biti smrad. Ali imamo taj problem što imate stalno taj ŽCGO koji mi sad ne možemo razlučiti da li će smrad dolaziti sa ŽCGO-a, ljudi će ga detektirati da je to sa našeg projekta. To je malo sad onako nama problem. Radovi na novoj sanaciji odlagališta Starog Kaštijuna u sklopu europskog projekta započinju 28. lipnja, a rok njihova izvođenja je 10. lipnja iduće godine.